Prije početka ove epizode htio bih vas podsjetiti da nakon što se pretplatite na kanal, kliknite na ovo zvono te označite da vam šaljemo sve obavijesti na vaš mail. Vratili smo se iz Poreča, ovo je prva epizoda koju snimam. Nakon što sam se vratio, ne? Pozdrav ljudi i dobrodošli u novu epizodu na Krokorek serveru. Pozdravi za sve igrače na serveru, bome nas ima dosta. Ja još uvijek imam 0 smrti, što je dobro, makar nisam se puno ni borio da bi umro. No, što imamo ovdje novo? Netko je bio u Fish Farmi, vidio sam da mi je javio na Facebooku, tako da nema problema, sad imam još više ribe s kojom nema pojma što ću. No, u prošloj epizodi radili smo ova 3x3 vrata, koja vidite rade super. Danas ćemo malo, naravno, urediti okolo njih, maknuti ovaj cobblestone i početi raditi na ovom dijelu koji se nalazi iza ovih vrata. Vidjet ćete kasnije u epizodi o čemu se radi. No, za početak da vam malo popričamo gdje sam bio to za vikend. Bio sam naime na relij trki u Poreču. Ako ne znate gdje je Poreč, to je u Istri, u Hrvatskoj, na moru, te se tamo održavala 17. relij Poreč utrka, koju sam ja snimao za glavne vozače koji su naravno i pobijedili u toj utrci i osvojili 17. Poreč relij. Tako da, eto, bilo mi je jako lijepo tamo i baš sam se lijepo proveo. Ukratko, možete sve pogledati naravno na mom vlog kanalu i na Instagramu slike. No, ovdje imamo poklon od Amexa koji nas časti za 1K. Imamo Apple G, znači Gepple. Hvala ti Amex za Gepple. Također bio sam kod Gagea, radio sam kod njega Fish Farmu i stalno ljudima radim projekte po serveru. Kao što vidite, imamo već 58 dajmada koje držim u Enderchestu, imam hrpu ovih stvari u inventoriju. Ako ću sada ići gore, pretpostavljam da me čeka još nekoliko chestova. O da. Znači, ovdje imamo od Mr. Zakm. Časti što je počeo snimati na YouTube-u, tako je Mr. Zak, ja ću ga zvati Mr. Zak, je počeo snimati na YouTube-u. Pogledajte njegov YouTube kanal ako vas zanima. Naravno, na Krokorek stranici su njegove epizode i donio nam je jedan Diamond i jedan Ender Pearl i jedan Golden Apple. Hvala ti puno. Također i 2 staka Bone Mila, što će mi super doći. Redstone Potato, ja više nemam ovo mjesta gdje staviti. Zatim imamo od Kampija ovdje u chestu jedan super mač i bow. Hvala Kampi. I od Gagea koji časti povodom 4K suba. Ponovo, super stvari, uzet ću ovo što mogu sa sobom, evo ovaj redstone mogu uzeti, naravno za redstone uvijek trebate imati mjesto u inventoriju, evo uzet ću ovaj emerald i power 4 bow, a ovdje imamo power 5, ovaj još bolji bow. Bobby je pomaknuo krevet jer je padala kiša po njemu. Dobro, hvala Bobby, evo ja ću samo onda ovdje prespavati sada da bude lijepo dan igračima. Još nisu dodane komande za glavu, barem ja tako mislim, sa Zobrom se nisam čuvao cijeli vikend pa ne znam je li on na tome radio. Vidim ovdje neki ludi stup, vidim ovdje beacon, wow, mislim da je ovo Amex koji ima beacona. Moj konj je tamo dolje i da, predložili ste mi super imena za konja i psa, također danas ćemo dati njima imena. Oho, ovdje imamo još jedan chest, Kermanox koji časti za 6K. Ovdje imamo Power 2, Unbreaking 3, Punch 1. Ovdje možemo spojiti onaj bow sa Power 4 i dobit ćemo isto jedan super bow. Water Bucket, Iron, Redstone, Lapis i Potato i Oakwood. Hvala, hvala ti eto, i tebi Kermanox, da ubijemo odmah ovog konja. Jer zbilja na serveru ima jako puno tih skeleton konja i dosta previše ih ima uglavnom, tako da ubijam ih gdje god stignem. Vidim ovdje netko ravnao za vjerojatno novu kućicu. Čuo sam se sa Šaroviksom koji živi ovdje, on planira raditi ovdje negdje most, možda je ono taj most, no vjerujem da je ovo možda Amexov, ne znam. Uglavnom, ovdje će biti negdje most koji on planira graditi, pa trebao bi izgledati super. I tamo živi taj Mr. Zak,
kojemu njegovo selo baš lijepo napreduje. I to su uglavnom novosti o serveru. Nisam bio cijeli vikend online, pa ne znam baš puno što se sve događalo. Malo ću razgledati okolo. No, idemo za početak sve ove stvari, poklone, vratiti ovdje dolje. Šarovik se uzeo jedan Apple koji će mi vratiti. Dobro, nema frke. Ja idem početi ovo uređivati i idemo nešto raditi za ovu epizodu. U redu ljudi, kreftat ćemo na brzaka i jedan redstone lamp, zato jer slažemo ova vrata, imam odličnu ideju kako bismo ih mogli složiti. Taj redstone lamp će ići, ne znam sad točno gdje, na koje mjesto ovdje, no postavit ćemo za sad ovdje tri bloka. Ovdje sam usput dodao način kako se otvaraju ova vrata sa torčom. Kada kliknete ovaj torč, vaša vrata bi se trebala ovako zatvoriti. Kao što vidite, sada su zatvorena. Postavit ćemo znači sve ovdje te blokove, a ovdje u sredini će biti taj redstone lamp. I sada kada ih otvorimo, znači ovdje postavimo torč, vidite, nakon nekog vremena će se ona otvoriti zato što je to tako složeno. Ovdje ćemo postaviti još te blokove i taj redstone lamp će upaliti ovi sticky pistoni i redstone blok koji će biti ovdje. Ja sa sobom nemam ni redstone blok, tako da moram na brzaka kreftati jedan redstone blok, upravo tako. I sada ćemo to složiti na kameri, evo ja, upravo ćemo zatvoriti vrata, ako uspijem proći, ne, nisam prošao, nema veze. Složit ćemo sada pa ćete vidjeti prilike kako to radi. Ovo sam usput složio sada prije ovoga u svom testing svijetu, pa znam kako i gdje trebam šta postaviti. Znači trebamo jedan sticky piston ovdje i trebamo jedan ovdje, ja mislim. Tako kad se oni ispruže oba dva, znači jedan će se ispružiti tu, jedan ovdje, upravo tako. E sada trebamo blokove ovako i trebamo jedan blok koji je ovdje dolje, prvo ovako, i trebamo blokove ovdje dolje, na zadnji ovaj, mislim da sam krivo zapravo, ovo jedan ispod napravio, sada ćemo ovo malo tu raščistiti, vidjet ćete kako ja radim redstone u survivalu, što nije nimalo lako za vas koji radite s redstone u survivalu, znate da je dosta teško, u creativu je lagano kad možete letiti sve to, ali u survivalu baš nije. E tako, ovako trebamo sve ovdje redstone dust, upravo ovako, i tu ćemo ga dignuti gore. U redu, i sada ovdje možemo još dodati blokove koje nam trebaju. I ovdje će ići repeateri, ovaj će biti na 4 tika, a ovaj će biti na 2 tika. I to je uglavnom to, sada još to trebamo spojiti sa ovim glavnim sistemom, a to ćemo napraviti vrlo lako. Ovaj redstone dust pokazivat će u ovaj blok, tako da ovdje možemo isto zatvoriti. Ovdje ćemo samo staviti jedan redstone torch i postavit ćemo taj redstone torch ovdje na stranu i on će pokazivati ovaj blok i samo ćemo uzeti ovako signal i zaboravio sam naravno ovdje postaviti sve redstone dust. I sad je to složeno sve, vidjet ćete, ovaj blok također moramo zamijeniti sa lapisom. I ovdje ćemo dodati lapis i dodat ćemo redstone blok, sada ćete vidjeti uglavnom kako to izgleda, samo da dođem s druge strane. Ovdje je kaos od redstona i tu bi mogao postaviti neki torč da se ne bi slučajno nešto spavnalo. Za svaki slučaj najbolje sve lijepo redstone osvijetliti. U redu, idemo sad natrag kroz sav ovaj redstone i vidite sad vrata, naravno ovdje će biti sve pokriveno, neće se vidjeti ništa toga. Ova redstone lampa svijetli, sada kada ovdje postavimo redstone torch, ona će se otvoriti i vidite sada možemo lijepo proći, tako da ovdje također nam treba taj jedan redstone blok, čisto radi simetrije, da ljepše izgleda meni ovako, tako da imamo i ovdje redstone blok i ovdje sve lapis. Tu još moram postaviti red lapisa jer nemam više, mislim imam, ali moram kreftati. A kada se vrata zatvore, taj redstone lamp se upali. Upravo ovako.
Evo vidite, on se sada upali i kada se vrata otvore, on se ugasi i ovaj redstone blok dođe ovdje. Vrlo slatko, vrlo jednostavan double piston extender, no mislim da izgleda puno ljepše ovako kada je on upaljen. A kada je upaljen kad su vrata zatvorena, a ugašen kada vrata nisu zatvorena, tako da eto, baš lijepo izgleda. Ovdje sad dalje idemo kopati, idemo raditi na toj sobi koju ovdje planiram. I ovaj kol ću iskopati sa Fortune 3 pickaxom, tako da dobijemo što više kola, jer nam treba za sve to smeltanje, evo čak i malo irona, uglavnom nađe se svega pomalo. Da vidimo, možemo li spojiti ova dva bowa. Ovaj bow ima mending na sebi, možemo za 17 levela, pa zašto ne, imat ćemo onda zbilja ultimate bow, tako da eto, nemamo više puno levela. Sada ćemo ovaj moj najbolji fishing rod isto staviti ovdje gore, samo ne znam gdje, ovdje ima toliko stvari. Možda ovaj blaze powder maknemo i taj fishing rod stavimo tu, taj blaze ćemo staviti ovdje. No, htio sam preimenovati ove name tage, da damo ime našem psu i konju. Znači, za psa imam ime koje sam sam smislio, ipak nisam od nikoga uzeo koja su predložili komentare. Za psa, psu ćemo dati ime Ben, zato što moj prijatelj youtuber Skrile, ako ga možda znate, njemu je nedavno preminuo pas, sada je dobio novog, pa eto, u spomen starog psa dat ćemo mu ime Ben. A za konja ime je predložio Ivan, kojeg Ivan koji je komentirao, no komentaru se, to jest na YouTube se zove Meznez, tako nešto. No znam da se inače zove Ivan, on je predložio da konju damo ime Tonaj. Ako ne znate zašto Tonaj, predlažem vam da pogledate moj vlog kanal, jer jedan od mojih prijatelja se zove Tonaj. Tako da ćemo tom konju koji se zove Tonaj dati, to jest tom konju ćemo dati ime Tonaj. Za sada imamo psa koji se zove Ben. I vidite, već mu se sviđa ime. A sada idemo dati našem konju ime, to jest Tonaju. Tu mi je konj zajedno sa kravom i dvije koke. Evo, imamo sad i jaje, možda dobijemo još jednu kokoš, ništa. Sad ćemo pariti te kokoške, tako da dobijemo još ih više. No, za konja ćemo dati Tonaj. Eto ga. I sad imamo konja Tonaj. Stavit ćemo ga natrag ovdje unutra da ne bi odlutao. I pokazat ću vam kako sam uredio ovo dolje. Vidim da mi ljudi pišu nešto u chat, tako da javit ću im se svakako kad ovo snimim. No, ovdje sam produžio ovu gredu, ne znam što ćemo ovdje napraviti. I strop, ne znam kako ću, možete mi možda predložiti kako da uredim taj strop. Želim da bude onako sve prirodno, tako da neću stavljati ništa tipa, ne znam, wood ili tako nešto, možda ovako grede, ali htio bi da ostane stone, možda da pomiješam sa nekim blokovima, pa eto, to mi možete vi predložiti. Tu sam dodao ovaj put do ovih vrata i sad tu čekam da mi se proširi ovaj dirt, samo moram ovdje staviti malo svjetlo da to ide brže. Zatim sam ovdje iskopao dosta prostora, vidite, ovdje će biti prostor za enchanting. Kao što vidite, kreftao sam, znači, enchanting table i sad je u biti, planiram ovdje chicken farmu, a ovdje dalje još ne znam ravno što će biti, to će naravno ćemo prokopati i dalje slagati kada dođe za to vrijeme. Danas, to jest ovu epizodu, najvjerojatnije nećemo ništa ovdje raditi. Ja bih trebao sada ovdje kretati sve te bookshelfe, no mislim da nemam dosta ledera. To ću još provjeriti, moram nekako sakriti ovaj sav redstone koji se vidi i onda će to biti uglavnom za to. Tu ćemo raditi chicken farm vjerojatno u sljedećoj epizodi i imamo eto ovaj odličan bow koji ima čak i mending, tako da odlično će biti, lako vrlo to popraviti. Nadam se da će ova trava brzo narast, pošto nemam ni jedan silk touch pickaxe, a sada nemam više ni levela da probam nešto enchantati, pa nadam se da će brzo. Tu još imam neke stvari koje ću vjerojatno sve baciti, možda se zadržim onako par sedla i ove lilipedove, to mi je uglavnom zanimljivo. Pufferfishe također, vidite, imamo hrpu pufferfisha, hrpu ribe, evo ledera, to bi mi trebalo i ovo ostalo, u biti nam ništa ne treba, ovo su sve power 1
bolovi i ne pre dobar buk, tako da od ovoga što upecamo većinu, kao što kažem, bacim, nešto što mi baš treba stavim ovdje, no kao što sami vidite ne treba mi puno toga. Dobili smo Iron Horse Armor od, ne znam, netko je uzeo ovdje, mislim da je Sharovix, tako da mi je ostavio ovo, nešto je uzeo iz česta pa mi je ostavio, imamo dobre bukove koje planiram prodavati i sve u svemu je super. Ja ću nastaviti uređivati ovo dolje, možda kreftam enchanting table, to jest bukove za bookshelfe, pa ćemo vidjeti dalje kako ćemo nastaviti. Evo ga, uredio sam ovaj dio kod enchanting table-a i mislim da izgleda odlično. Još malo čekam da se ova trava proširi do kraja, ali stvarno izgleda predivno. Evo, ovdje sam se potrudio baš ovo što prirodnije uklopiti, da ne izgleda onako kao da je baš sagrađeno, nego da je od uvijek ovdje, ako me razumijete. Tako da evo, popunit ću još ove par blokova da izgleda ljepše. Ovdje imamo kao malo jezero, tu će biti melon i vrlo lijepo kao malo mjesto. Također ovdje mislim još nešto sagraditi da sakrijem dio ovog redstona. I uglavnom, kako ovo radi, kada stanete na pressure plate, vaši bookshelfi će se pojaviti oko vas. Možete ovdje enchantati eto sve na level 30, samo ja nemam 30 levela. Kad se maknete, bookshelfi polako nestanu, eto upravo ovako. Redstone kako izgleda mogu vam pokazati. Napravio sam jedan tutorial već za ovakav dizajn. Ovo je vrlo sličan dizajn, radi na istom principu. Od pressure plate uzmemo signal i šaljemo ga ovako u krug, te polako palimo, to jest gasimo ove torčeve koji se nalaze ispod pistona, a ovaj redstone je ovako složen, ne previše kompliciran, dapače jako jednostavan dizajn. I eto, kad ovdje stanete, vidite, pojave se bookshelfi redom i onda se maknu redom. Vrlo zanimljivo, ovdje imamo to jedno drvo i sada postavljam malo još ovih lišća okolo da izgleda puno onako prirodnije, kak bismo rekli, i eto, mislim da ovo izgleda super. Ovdje ne znam kako ću urediti, stvarno moram smisliti neki dobar način kako da ovo sakrijem. Možda ovdje ubacim isto neko ovako dizajn s drvom, te ćemo uskoro početi sa chicken farmom i onda ćemo vidjeti kako ćemo dalje. Dogovori za spawn polako kreću, znači trebali bismo početi svi graditi spawn uskoro, vjerojatno, pa što prije, tako da, samo da vas u vezi toga obavijestim. Ok ljudi, evo nas ovdje gore, idemo sada skoknuti samo do dolje. No, imam vam nešto prije toga reći. Znači, nedavno sam kupio dva nova monitora, te sada igram, to jest igram na jednom monitoru, no imam pored sebe drugi monitor na kojem mogu raditi razne stvari. Evo sad upravo gledam kako se snima zvuk u programu, tako da nije ništa zanimljivo na njemu, no uglavnom kupio sam ih radi montaže, pošto se puno bavim montažom i snimanjem, zato će mi biti puno lakše sa dva monitora to sve raditi. Tako da, eto, to je samo jedna novost, ako vas zanima koji su to monitori, koliko sam ih platio i koji su model, možete pogledati sve u vlogu na drugom kanalu, vlog se zove Monitori, tako da pogledajte sve u tom vlogu ako vas zanima to u vezi monitora. No, stvarno su odlični i puno ljepše se vidi i igra sa njima. Dolje sam uredio, kao što sam rekao, onaj dio kod enchanting table-a i također sam dodao ovaj pressure plate, tako da kada prođemo preko njega vrata se zatvore ili otvore upravo ovako. Ovako sam uredio, samo posadio puno trave i mislim da sad izgleda puno onako ljepše. Evo i Amixa ovdje, izgleda da se njemu sviđa. Tu imamo, znači, gumb koji također zatvara i otvara vrata. Vidi se ovaj piston ovdje, ali to stvarno nije nikakav problem. Malo sam uredio, čisto onako da izgleda ljepše. Imamo ovdje crafting table i vjerojatno ću dodati negdje jedan chest. Sad na sebi nemam često, mogli bismo kreftati na brzaka jedan, tu ćemo ono, vjerojatno držati lapis i tako neke stvari, ako želimo nešto ovdje enchantati, mogli bismo to postaviti negdje ovako ovdje. Znači, želi da ga ubijemo za head, može, 1, 2 hita, opa, 3 hita,
Izgleda da ja nisam dobio head. A, jesam, dobio sam head, Amex head. Evo ga, znači složena je ta opcija sa glavama. Tako da, eto, Amex ima, imamo njegovu glavu, daću mu je sad naravno kada se vrati. Ja još nemam ni jednu smrt, kao što vidite, tako da nemam još ni jednu glavu, no vjerojatno ćemo uskoro dobiti i mi svoju glavu. Ajmo otvoriti ova vrata, da damo to Amexu. I uglavnom to će biti to, evo izvoli, to će biti to za ovu epizodu. Nema problema. Nope. Uglavnom, to će biti to za epizodu. Sljedeću bismo mogli ovdje graditi chicken farmu, a za sljedeću epizodu također predložite što bismo mogli ovdje ravno graditi kao neki mali, mislio sam, tunel, to jest prolaz, i onda opet da imamo nešto. Tako da ovdje će biti chicken farma, a ovdje eto možete predložiti što bismo mogli graditi. No, to bi bilo to za ovu epizodu, hvala vam što ste gledali, ako vam se svidjela klikite like, podržat ćete tako mene i ovaj serijal. Pogledajte drugi kanal, tamo snimam dnevne vlogove, ako vas zanima što radim u slobodno vrijeme i čime se bavim, možete pogledati to tamo. Hvala vam još jednom na gledanju i vidimo se u sljedećoj epizodi, pozdrav!